Dobar večer. Hrvatski stolni tenis danas je imao dvije želje. Da se pamučna industrija plasira u finale Kupa Nancy Evans i da Večernji list pobjedom izbori treće mjesto u svojoj skupini Lige prvaka. Prva želja nije se ispunila. U Berlinu je istoimeni domaćin svladao dugorešanke 3-1, koje tako nisu obranile prednost 3-2 iz prvog susreta. Jedinu pobjedu pamučnoj industriji donijela je kineskinja Chai Shan-Shan, pobjedivši bjeloruskinju Veroniku Pavlović. Berlinčanke u finalu igraju protiv pobjednica susreta Castelgofredo Rettenbach. Što se druge želje tiče, tu je rasplet ipak bio povoljniji. Napokon smo u stolnoteniskoj ligi prvaka doživjeli da stolnotenisači Večernjeg lista pred svojom publikom u Domu sportova ostvare pobjedu. Protiv Kena 3-2. Nije bilo lako. Alan Bence, najbolji igrač zagrebačkog kluba, pobjedio je Martina Bratanova za početak 3-1. Nije dobro počeo, ali je odlično završio. Roko Tošić protiv najboljeg reketa Francuza Damjana Eloa se dugo mučio i nikako da u sva tri seta uopće stekne neku prednost. 3-0 za Eloa, 1-1. I onda Dominik Klarić, najmlađi igrač Zagrebčana protiv najmlađeg Francuza Bajua, pobjeda 3-1 u setovima, 11-8, 11-7, 8-11, 11-6. Prva pobjeda Dominika Klarića u Ligi prvaka, 2-1 za Večernji list. Damjan Eloa, potom bolje od Alana Bencena, 3-1. I onda, za kraj, velika fešta. Roko Tošić ostvaruje obećano u Zagrebu, pred svojom publikom, pred kamerama Hrvatske televizije, ostvaruje pobjedu protiv Bratanova, sjajnu pobjedu, veliku pobjedu, pobjedu u kojoj se puno izmučio, u jednom trenutku čak je izgledalo da se prejako ozlijedio, ali Roko Tošić dokazuje da je drugi reket Hrvatske, da je odličan igrač i da je najbolji kad je to najteže. Roko Tošić, Bratanov 3-1, ukupno 3-2 Večernjeg lista. Večernji list tom pobjedom osigurava treće mjesto u skupini, naravno u borbi za opstanak u Ligi prvaka ići će na posljednjega iz skupine A, dakle na Fridek Nistek, na češkog prvaka, bolje i to nego na belgijskog prvaka, na Charleroi, u kojem igraju Primorac, od sljedeće godine igrač Večernjeg lista, Samsonov i Seif. Nakon 5 dana Australian Opena u konkurenciji su još 24 igrača i isto toliko igračica. Danas je odigrano pola trećega kola, a najzanimljiviji dvoboj bio je britanski susret između Henmana i Ruseckog. Pobjedom protiv Ruseckog 3-1 u setovima, šesti nositelj Henman ostao je tenisač s najvišom nositeljskom pozicijom u turniru. Podsjetimo, već nakon 3 dana eliminirano je prvih 5 nositelja. Statistike dvojice Britanaca nakon meča bile su dosta izjednačene, ali ključne lopte Henman je odigrao preciznije. Rusecki je to drugačije vidio. Nakon meča uglavnom je pričao o sucima. Henman će u osmini finala igrati protiv Jonasa Bjerkmana, koji je s uvjerljivih 3-0 izbacio Kanjasa. Pobjednik nad Ivaniševićem, Jerome Golmar, svoj je nastup u Australiji okončao već kod sljedeće prepreke. Slovak Dominik Hrbati pobjedio ga je s 3-1. Ispala su i dvojica tenisača čije su iznenađujuće pobjede obilježile drugo kolo. Aleksa Kima, pobjednika nad Kafelnikovim, nadjačao je Čileanac Fernando González 3-0, dok je Francisco Clavet nakon pobjede nad petim nositeljem Grožanom položio oružje pred naletima razigranog Čeha Jiržija Novaka. Inače, nakon masovnog osipanja nositelja na britanskim kladionicama, prvi favorit za osvajanje turnira je Federer, a slijede Henman i Sampras. Kod djevojaka nositeljice i dalje napreduju bez ikakvih senzacija. Priča dana je gubitak prvoga seta Venus Williams protiv Slovakinje Hantušove, no nakon tih 3-6 bilo je 6-0 i 6-4 za drugu nositeljicu. Hingis je Barbari Rittner prepustila samo jedan gem, a u jednom od zanimljivijih mečeva današnjeg ženskog programa 15. nositeljica Amanda Kecer izbacila je 17. Barbaru Šep 6-3, 6-3. Monika Seles pobjedila je Francesku Schiavone 2 puta po 6-4, a u talijanskom ogledu Adriana Sera Zanetti nakon velike borbe bolja od Silvije Farine. Osmina finala donosi ipak zanimljivije i neizvjesnije susrete, izdvajamo Maleeva Williams i Kecer Hingis. Sutra uz izravni prijenos na Hrvatskoj televiziji Ivan Ljubičić igra protiv Vejna Ferreire za prolaz u osminu finala. Pretpostavljamo da će početi oko 7 sati ujutro. Na europskom prvenstvu u umjetničkom klizanju u kratkom programu nastupila je naša Idora Hegel. O njenom 20. mjestu više zna Boris Mutić. Na europskom prvenstvu u klizanju u Lozani Idora Hegel zauzela je 20. mjesto u kratkom programu i to je dovoljno za finale. Nije klizala tako dobro kao u kvalifikacijama u jednom kombinacijskom skoku, u onom prvom kada je trebala napraviti luc, nije uspjela, pala je, međutim može sve to popraviti sutra u finalu. Najbolja je bila Butirskaja, druga Volčkova, a na trećem mjestu Slutskaja. Završeno je natjecanje plesnih parova.
Sjajni su bili Anisina i Pejzera, ponovo su vratili naslov prvaka Europe. Na drugom mjestu Fuzar Poli i Margaglio iz Italije, koji su prošle godine bili prvaci Europe, a na trećem, kao i obično, Lobačeva i Averbu iz Rusije. Četvrti su Drobjasko i Vanagas iz Litve. Sutra poslije podne, uz izravni televizijski prijenos, vidjet ćemo i Doru Hegel i najbolje klizačice. Nogometnim rječnikom rečeno, Austrijanci su obranili prednost domaćeg terena u prvoj od tri utrke svjetskog kupa u Kitzbühelu. Stefan Eberharter se gotovo poigrao sa svjetskom konkurencijom na štrajfu i ostvario četvrtu ovosezonsku pobjedu, 10. ukupno u karijeri. S 41 stotinkom sekunde iza njega drugi je bio Talijan Alessandro Fattori. Treće mjesto pripalo je Švicarcu Didier Kišu. Današnja utrka bila je zapravo posljednja provjera uoči 62. izdanja spusta na štrajfu. Riječ je o najtežoj i najzahtjevnijoj stazi svijeta. Taj će se spust s nedjeljnim slalomom bodovati za drugu ovosezonsku kombinaciju. Nedjelju s velikim nestrpljenjem iščekuje Ivica Kostelić za potvrdu dobre forme uoči olimpijade, vodećeg mjesta u slalomu, ali i približavanja malom kristalnom globusu. Austrijanci inače ove sezone dominiraju brzim disciplinama. Dobili su 7 od ukupno 8 utrka i bit će zanimljivo vidjeti mogu li to potvrditi i u najtežoj i najvažnijoj utrci sezone za mnoge od njih. U Kitzbühelu se sutra očekuje više od 50.000 gledatelja. Nakon 2 super vele slaloma ove sezone, Eberharter vodi ispred Kiša i Fattorija, a u ukupnom poretku svjetskog kupa Austrijanac sada ima čak 272 boda više od Kiša, odnosno 302 Andreće Tilomota. Ivica Kostelić je i dalje peti. Predsjednik Republike Stjepan Mesić primio je u posjet izaslanstvo organizacijskog odbora 35. europskog prvenstva u boksu, što će se održati u Puli 2004. godine. Izaslanstvo je predvodio gradonačelnik Pule i predsjednik organizacijskog odbora Luciano Del Bianco. Istaknuto je da je organizacija ovog vrlo kvalitetnog natjecanja dobivena u jakoj konkurenciji i zahvaljujući izvrsnim uvjetima koje je obećao organizator. U razgovoru je naglašeno da će europsko prvenstvo u Puli prvi put u povijesti europskih prvenstava biti i kvalifikacijsko za nastup na olimpijskim igrama. Prvog dana svjetskog fina kupa u malim bazenima u Parizu Ante Mašković zauzeo je 5. mjesto na 100 metara leđnom. Osim toga u prvom planu su 2 rekorda. Američki plivač Ed Moses oborio je svjetski rekord na 200 metara prsno. Moses je dionicu otplivao za 2 minute 4 sekunde i 47 stotinki, što je za više od 2 sekunde brže od njegovog prijašnjeg rekorda. Slovačka plivačica Martina Moravcova postavila je novi europski rekord na 100 metara dupin. 57 sekundi i 9 stotinki je za 7 stotinki brže od također njezinog rekorda iz Berlina prije godinu dana. Poznatim relijem u Monte Carlu počelo je ovogodišnje svjetsko prvenstvo. Nakon 5 brzinskih ispita u vodstvu je na veliko iznenađenje 27-godišnji Francuz Sébastien Leb u Citroenu. Za tu francusku firmu Leb vozi još od 1998. godine. Lani je osvojio Saksov Super 1600 kup u kojem je pobijedio čak 5 puta. Tomi Makinen je drugi s 36 sekundi zaostatka. To je dobar start za Finca koji želi postati prvi čovjek s 4 uzastopne pobjede na ovom natjecanju. Ove godine je prvi put za upravljačem Subaru. Treće mjesto za sad drži Škot Colin McRae u Fordu. Ipak uspjeh Citroena nije potpun. Filip Bugalski i Thomas Radstrom, obojica u Ksari, odustali su već rano jutros zbog problema na motorima. Od 5 sinoćnjih NBA susreta, čak 4 su dobili gosti. Čast domaćinima spasio je San Antonio pobjedom nad Utahom 102-98. Filadelfija je nastavila vrlo uspješan niz. 4 pobjede u 5 utakmica. Sinoć su pali Charlotte Hornetsi 93-88. Ključni čovjek bio je naravno Allen Iverson s 33 koša. Dallas je pobjedio Memphis 108-97, a Chicago je zabilježio prvu ovosezonsku pobjedu u gostima 94-91 u Atlanti. Nakon katastrofalnog starta, Miami se konsolidira. Sinoć su bili bolji od Portlanda nakon produžetaka 92-90. To bi bilo sve za večeras. Podsjećam vas još jednom na ranojutarnji prijenos meča Ljubičić-Ferreira, a još prije toga u 2 sata i 30 minuta možete pogledati NBA utakmicu Milwaukee-Orlando. Doviđenja.